Došao je u pravom stilu, umjesto na sanjkama koje vuku sobovi, dojahao je na konju i izazvao oduševljenje okupljene djece i odraslih na ranču djedovih vilenjaka u Osječkoj tvrđavici. Djede, otkud vi? Evo, ravno sa sjevernog pola. Morao sam negdje ustanoviti bazu. Pa sam onda ustanovio bazu ovdje, tako da imam tu da mogu Slavoniju, Baranju i ovo što mi je tu bliže, da mogu lakše obići. Za dolazak djeda Božićnjaka sve je bilo pripremljeno, a vilenjaci su, što se mogao uvjeriti i sam djed Božićnjak, proteklih dana bili jako vrijedni. Super, evo ja došao pa idemo raditi. Ej, bravo, super, evo, ajmo pozdraviti djeda. Svi, Imanje udruge za terapijske i rekreacijske aktivnosti Četiri lista udruženo s udrugom Istok u Objektivu postalo je pravo mjesto iz bajke. Riječ je o drugom od planirana četiri zajednička projekta nakon uspjeha izložbe fotografija Prvi list, koje je cilj bilo prikupljanje sredstava za nabavu vanjske hranilice za konje za terapijsko jahanje udruge Četiri lista, uslijedio je i projekt Ranč djedovih vilenjaka. Cilj je darovati korisnicima i volonterima udruge Četiri lista lijepu uspomenu, ali i pomoći im da predstave svoj rad kako bi onima kojima je potrebna njihova pomoć znali da je ovdje uvijek mogu dobiti, poručili su organizatori ovoga događaja.